Vidjeli smo djelovanjem promjene temperature kod istog tlaka na volumen. Kod motora smo vidjeli ekspanziju, kod boce smo vidjeli kompresiju. Zapravo kod motora imamo eksploziju, a sad ćemo još vidjeti imploziju, koja će značiti naglu promjenu praktički nultog iznosa tlaka na ovoj instalaciji koja se sastoji od celofana razapetog iznad boce u kojoj smanjujemo količinu čestice zraka, dakle postižemo sve veći i veći vakuum. I onda ćemo vidjeti kako će tlak zraka oko nas, jedna atmosfera, na kraju dovesti do puknuća tog celofana ili te implozije. Ne još. Vidimo da je zapravo celofan, kad je ovako simetrično opterećen, dosta izdržljiv. Evo, sada ćemo mu malo pomoći. To je shockwave. Dakle, rezultat implozije. Sad ćemo se više pozabaviti načinom koji termodinamika određuje stanja sistema koje promatramo i dovodi do odnosa između faza kojima se može sistem nalaziti, varijabli tlaka, koje su de facto stupnjevi slobode na kojima možemo dobiti pojedine konstituente, dakle sisteme, spojeve, bilo da se nalaze u nekoj smjesi, bilo da ih promatramo kao čiste supstance. Mi ćemo onda vidjeti efekte promjene faza i ograničenja koja ćemo imati na promjene faza. I ono što je ovdje vrlo značajno je to da termodinamika kao makroznanost, dakle znanost koja samo empirijski uzima ponašanje molekula u obzir kao na primjer u pojmu unutrašnje energije, daje odnose stanja i svojstava svih materijala za koje bismo inače očekivali da ćemo ih dobiti isključivo kvantno-mehaničkim razmatranjem. To uključuje pretvaranje jedne faze u drugu, promjene varijabli. Evo recimo jednu paradigmu imamo ovdje gdje ja mogu prenošenjem topline izazvati promjenu agregatnog stanja koja će onda dovesti do povećanja tlaka plinovite faze koja će potisnuti tekuću fazu iz donjeg dijela u gornji, a kada zagrijemo ovaj gornji dio, onda ćemo vratiti sistem natrag u početno stanje. Takve promjene ćemo vidjeti da sve proizlaze iz dva osnovna zakona termodinamike. Kada provedemo nekoliko jednostavnih računanja, kao prvo mi ćemo promatrati pojam totalnog diferencijala, koji je matematički pojam, ali zajedno s tim i Helmholtzovu funkciju, koju definiramo preko unutrašnje energije i entropije. Mi vidimo da onda možemo povezati entropiju sa Helmholtzovom funkcijom i tlak. I sada iz ove matematike koju smo imali na prethodnom slajdu slijedi jedna od četiri Maxwellove termodinamičke jednadžbe. Dakle, vidjeli smo Maxwellove četiri jednadžbe u elektromagnetizmu. Ovdje su četiri Maxwellove jednadžbe u termodinamici. Dakle, kao što vidimo, parcijalne derivacije po volumenu entropije uz konstantnu temperaturu su jednake parcijalnim derivacijama tlaka po temperaturi uz konstantan volumen. I sad možemo preći na svojstva tvari. Kada promatramo osnovne pojmove, onda ćemo ih promatrati s obzirom na osnovna stanja koja definiraju faze ili još kažemo alotrope za pojedine materijale na način koji je dan termodinamičkim veličinama.
Na primjer, kada se led rastali, on će promijeniti volumen. Kada se voda isparava, također će promijeniti volumen i tlak. Dakle, te faze ne moramo opisivati kvantnom mehanikom, nego ih opisujemo karakteristikama osnovnih termodinamičkih varijabli, kao što su tlak i temperatura. Mi vidimo, kad promatramo kruto stanje, tekuće stanje pomiješano sa plinovitim ili samo plinovito, da onda možemo takva stanja opisati isključivo termodinamičkim varijablama. I zato je potrebno uvesti još malo terminologije i razlikovati intenzivna i ekstenzivna svojstva da bismo bolje razlikovali temperaturu, tlak, gustoću itd. od, na primjer, volumena, količine gibanja, unutrašnje energije, to je kinetičke energije. I sad imamo specifična svojstva, to smo već vidjeli u hidrodinamici, dakle volumen koji je karakterističan za jediničnu masu. I onda možemo karakteristike svake pojedine faze, dakle svakog materijala, supstance ili mješavine, opisati u tri dimenzije, zbog toga jer svako stanje esencijalno ovisi o tri varijable, temperaturi, tlaku i volumenu, kao što je prikazano, na primjer, ovdje. Pojedine faze ćemo detaljnije obraditi malo kasnije, ali ovdje je važno sada da postoje područja koja sadrže kruta stanja i plinovita ili tekuća i plinovita, dakle kruta i tekuća, samo kruta, samo plinovita. I vi se sjećate kad smo radili opis realističnog plina, na primjer, radili smo ga uz pomoć van der Waalsove jednadžbe, koja je karakterizirala ponašanje molekula u realističnom plinu, davala je korekcije idealnog plina za realistični plin. I tamo smo vidjeli da su u ovom području za plin, koji je izvan, na primjer, s desne strane ovog područja, dakle gdje imamo samo plin, odnosno paru, da je bio dan dobar opis ponašanja, dok smo tamo već vidjeli da unutar područja gdje postoji zapravo smjesa plina i tekućine, mi kao rješenje van der Waalsove jednadžbe imamo jednu složenu krivulju koja ovdje ima minimum, ovdje maksimum, dok ovdje vidimo da je to zapravo mješavina tekućine i plina sa konstantnim tlakom. Drugim riječima, kad smo radili van der Waalsovu jednadžbu, tamo smo radili privlačenje molekula unutar plina kao korekciju za idealni plin. I to nam je dalo dobro ponašanje u području u kojem je plin u zaista plinovitom stanju. Ne u onom u kojem imamo mješavinu između plina i tekuće faze. I taj utjecaj van der Waalsovih sila je dao nepotpun opis zbog toga jer je bio primijenjen na neadekvatni sistem. Međutim, van der Waalsove sile same po sebi uključuju međudjelovanje molekula. Međudjelovanje molekula se sastoji u statičkom dipolnom privlačenju molekula, kao što smo imali u elektrici, u dielektricima, tako da se međusobno negativni i pozitivni naboji susjednih dipola privlače i formiraju relativno čvrstu vezu uz činjenicu da je sve skupa na nižim temperaturama, dakle da je kinetička energija svakog pojedinog dipola relativno mala. I onda isparavanje molekula unutar tekućine se svodi na povećanoj kinetičkoj energiji koja nadvladava elektrostatsko privlačenje van der Waalsovih sila i tako stanje novo u kojem se nalaze te molekule nazivamo plinom, ali tamo i dalje postoje van der Waalsove sile i dalje one na nižim, relativno nižim temperaturama korigiraju ponašanje molekula u opisu čistom kinetičkom energijom uz elastične međusobne sudare. I tek na višim temperaturama onda imamo ponašanje materijala kao čistog idealnog plina. O ovim svim točkama još nećemo govoriti, zbog toga jer ćemo do njih doći računski i to tako što ćemo promatrati smjese plinova, gdje su ovo jednostavno kemijski spojevi, heterogeni spoj od raznih supstanci. Ovo je broj molova za svaku od njih. Dakle, ovo su onda maseni molarni udjeli, molekularnu masu, možemo definirati na ovakav način. I za ove pojmove onda
možemo promatrati višekomponentni, višefazni sistem. Što se to znači? Višekomponentni znači imamo nekoliko supstanci pomiješano, na primjer kisik i vodenu paru i dušik i ugljični dioksid. Ili vodu i vodenu paru i tako dalje. Dakle, imamo M kemijskih komponenti. Sada definiramo takozvani kemijski potencijal i budući da imamo više kemijskih komponenti koje mogu prelaziti iz jedne u drugu, u principu možemo imati i neku kemijsku reakciju, imamo nekakav odnos njihovih molova koji karakterizira unutrašnju energiju ukupnu. Ovakva ukupna funkcija nam služi da definiramo jednu vrlo važnu funkciju koja ovdje fali C, a to je Gibbsova funkcija. Ona je definirana na ovaj način. Sad mi možemo promatrati idealne i neidealne smjese. Dakle, za neidealne smjese imamo upravo ulogu ovih komponenti. Za idealne smjese za unutrašnju energiju i za, na primjer, volumen nemamo, ali entropija, koja je također ovdje unutra u igri, ovisi o broju molova za pojedine komponente. Sve ono što imamo tamo je ovdje bitno. Rad nije funkcija stanja, to se dokazuje na ovaj način. I sada ono što je nama interesantno, za razliku od procesa koji su nam bili interesanti kad smo promatrali, na primjer, toplinske strojeve, je ovdje samo stanje. Dakle, nas zanima kako se ponaša neki materijal pod određenim uvjetima, pod određenim tlakom, na određenoj temperaturi. I zato ćemo potražiti ravnotežu jednog takvog heterogenog sistema, dakle jednog višekomponentnog, višefaznog sistema, heterogenog sistema. Entropija sistema onda je označena sa ST, entropija okoline na ovaj način. Ovo je opći izraz za drugi zakon termodinamike i prema tome onda Gibbsovu funkciju za ravnotežu možemo napisati s obzirom na ovaj izraz ovako. I sada uvjet ravnoteže je da se Gibbsova funkcija ne mijenja, to jest da bude jednaka nuli. I to znači da se praktički svodi na kemijski potencijal, na izraz koji uključuje samo kemijske potencijale u ovoj ovdje jednadžbi. Kako to funkcionira? To funkcionira, kao što možemo vidjeti iz ovog primjera, uzmemo, na primjer, dvije faze, tekuću i plinovitu, ili krutu i tekuću. Uzmemo dva spoja, jedan i dva, dvije komponente. I onda vidimo da kada jednostavno pobrojimo ovaj izraz koji uključuje kemijske potencijale, kad ga raspišemo, ovu sumu kad raspišemo, dobijemo ovakvu jednadžbu. Sad, naravno, suma komponenata različitih koje imamo, dakle ako imamo na primjer vodu i kisik, je uvijek jednaka, dakle zbroj njihovih molova u svakoj fazi mora biti jednak. Dakle, ako imamo vodu, onda jedan dio vode u krutoj fazi, jedan dio vode u tekućoj fazi. Prema tome, ukupan zbroj molova vode kao takve mora biti konstantan. Dakle, ovaj broj molova, na primjer, vode u alfa fazi, neka je to kruta faza, plus broj molova vode u tekućoj fazi, neka je to beta. Slično onda ovdje za kisik. Prema tome, na kraju ćemo dobiti dvije ovakve jednadžbe i općenito ravnoteža se može uspostaviti tako da su kemijski potencijali međusobno jednaki za komponente u raznim fazama i obratno, postoji jednakost između kemijskih komponenti za razne faze. Dakle, imat ćemo sve skupa broj faza minus 1 jednadžbi komponenti za svaku komponentu. Ako promatramo vodu, onda ćemo imati jednu jednadžbu koja će se odnositi na I jednako 1 i alfa i beta. To je jedna jednadžba. To je broj stanja minus 1 jednadžbi. Budući da imamo M komponenti, to će biti M puta pi minus 1 jednadžbi. Sada imamo sljedeći korak. Dakle, ovo smo dobili općenito. Ovo je također općenito, imamo m minus 1. Zašto m minus 1? Pa sve skupa ima m komponenti, ali njihov zbroj mora dati ukupan zbroj molova. Dakle, broj molova komponenti je jednak ukupnom broju molova. Prema tome, de facto, imamo m minus 1 puta pi faznih udjela. I sada, sve skupa to znači, ovih m puta pi minus 1, to su ove tu jednadžbe. Mi imamo ravnotežne jednadžbe koje uspostavljaju relacije među neovisnim termodinamičkim veličinama.
Prema tome mi imamo dvije komponente plus m minus 1 puta pi komponenti koje su limitirane našim jednadžbama, dakle sve skupa, broj neovisnih termodinamičkih veličina će biti 2 plus m minus pi. I to je Gibbsovo pravilo faza. I sada Gibbsovo pravilo faza nam određuje ponašanje supstanci pod različitim uvjetima. Vi vidite, tamo je već navedeno nekoliko njih. Vidimo da nam Gibbsovo pravilo faza daje broj termodinamičkih stupnjeva slobode kao 2 minus pi plus m. Sada vidimo primjere. Recimo da imamo jedan spoj, samo vodu. I kada pogledamo kakvog to utjecaja onda ima na broj faza, vidimo sljedeće. Broj stupnjeva slobode mora biti veći ili jednak nuli. Broj komponenti je 1, iz toga proizlazi da će m plus 2 biti veći od pi. To jest da broj faza ne može biti veći od 3. Što to znači? To znači da vi nikako ne možete imati 5 faza na okupu. Koliko, na primjer, ima faza voda? Koliko ima faza željezo? Voda ima 17 faza, željezo ima 5 faza. Ali nikada ne možemo imati više od 3 faze na okup. Dakle, to nam definira ujedno i trojnu točku, odnosno trojnu liniju. Kada mi pogledamo za određeni volumen, kolika je sloboda u izboru varijabli kada hoćemo imati zajedno i tekuće, i kruto, i plinovito stanje, odgovor je nula. Dakle, i to je temperatura koja je onda u vezi sa tlakom koji je fiksiran također od 0,01 stupanj Celzijusa i ona nam služi za određivanje temperaturne skale. Temperaturna skala je definirana trojnom točkom vode, što znači da je raspon od apsolutne nule do 0,01 stupnja Celzijusa uzet kao osnova za definiranje Kelvinove ljestvice. 273,16 Kelvina je trojna točka vode. I ono što je bitno ovdje, da iako je to makroznanost, termodinamika, ne postoji osim helija niti jedan jedini spoj, nikakva supstanca koja bi odstupala od tog pravila. Svi spojevi, svi elementi, sve supstance imaju trojnu točku osim helija. Po tome vidite koliko dobro termodinamika opisuje ponašanje materijala i supstanci. Latentne topline i ovaj pokus ćemo prezentirati sljedeći put i to je ono što proizlazi iz ovih zaključaka.